Koliko često se fokusiramo na ono što nam nedostaje, što ne valja i što nas muči. U vrtlogu svakodnevnog života, obveza i sa svim simptomima menopauze, lako je zaboraviti na ono što već imamo i na one male stvari koje nam donose radost. Ali, jeste li znali da je zahvalnost jedan od najmoćnijih alata za smanjenje stresa, jačanje mentalne otpornosti i unošenje više sreće u život? Danas pričamo o tome kako mali rituali zahvalnosti mogu promijeniti vaš dan i vaš život. Naučit ćemo kako prakticirati zahvalnost kroz jednostavne svakodnevne korake koji ne oduzimaju mnogo vremena i donose ogromne promjene iznutra. Zato odgledajte video do kraja. Moje ime je Ljilja i želim vam dobrodošlicu na svoj YouTube kanal na kojem govorim o stvarima o kojima se ne govori. Klikni na dugme pretplati se, ne košta ništa, a meni puno znači. Klikni zvonce da dobiješ obavijest kad sljedeći video bude na kanalu. Zahvalnost nije samo pozitivno razmišljanje. To je svjesno prepoznavanje svega dobroga u našem životu, čak i u danima kad je teško. Istraživanja su pokazala da zahvalnost smanjuje stres i anksioznost, poboljšava kvalitet sna, jača imunitet i opće zdravlje, povećava osjećaj sreće i zadovoljstva. Naš mozak prirodno teži negativno. To je ugrađena funkcija u nas kako bi nas zaštitio od mogućih opasnosti. Zbog toga mi se fokusiramo na probleme, brige i ono što nam nedostaje. Ali kad svakodnevno prakticiramo zahvalnost, mi treniramo da prepozna i cijeni ono što već imamo. Zahvalnost ne znači ignorirati probleme. Znači to nije staviti ružičaste naočale i sve je kod nas lijepo i bajne, ptičice crkuću. Ne. Zahvalnost nas uči da vidimo svjetlost i u teškim trenucima i upravo tada postajemo otporniji i smireni. Sad ću s vama podijeliti nekoliko jednostavnih rituala zahvalnosti koje možete uključiti u svoju svakodnevnicu. Znači, jedan od prvi ritual je jutarnja zahvalnost. Svakog jutra, prije nego ustaneš iz kreveta, zapitaj se na čemu sam danas zahvalna. Važno je početi dan sa zahvalnošću i pozitivnim stavom. Možda je to vaša obitelj, zdravlje, topli krevet, vani hladno, zima, snijeg ili jednostavno sunce koje sija kroz prozor. Osim ako niste raniji ko ja, pa ste onda zahvalni na predivnim svitaljima. Ok, znači ovo je jednostavan način da fokusirate na pozitivno prije nego što dan počne i prije nego što krenete u vrtlog užurbanosti. Drugi ritual je dnevnik zahvalnosti. Vrlo moćna tehnika. Svake večeri zapiši 3 stvari na kojima si danas zahvalna. Ne mora to biti ništa specijalno. Mogu to biti čak neke male stvari. Topla šoljica omiljenog čaja, kava s prijateljicom ili s nekim koga već dugo nisi vidjela ili ljubazna prodavačica u trgovini, što god. Jednostavno ne moraš ništa više, samo napiši 3 stvari, minimalno 3 stvari kojima si zahvalna. Pitanja koja vam mogu pomoći ako baš teško pronalazite na čemu ste mogli biti zahvalni jesu: što mi je danas donijelo osmijeh? Na čemu sam ponosna danas? Odnosno na što sam ponosna danas? Što mi je danas bilo najljepše? Znači ne mora to biti ništa specijalno. Ja na primjer vidim ženu u gradu koja je lijepo sređena, dotjerana, onako lijepa i to mi je baš lijepo izmami mi osmijeh na lice. Ili možda sam bila nervozna pa sam htjela vikati, ali sam se nekako nisam. Pregrizla sam jezik, kako se kaže, i onda sam ponosna na sebe kako sam uspjela pregristi jezik. Kad pogledate svoj dnevnik nakon nekog vremena, shvatit ćete koliko lijepih trenutaka postoji u svakodnevnici.
Zahvalnost prema sebi, joj, ovo tako često zaboravimo. Biti zahvalne prema sebi. Danas zastanite i recite si, hvala ti što si jaka, hvala ti što se trudiš, hvala ti što nisi odustala i hvala ti što si ovdje. Hvala ti što sama sebi uvijek čuvam leđa. Ovo je posebno važno u periodima promjene, poput menopauze, kad tijelo i prolaze kroz mnogo toga. Vi zaslužujete priznanje za sve što radite. Da se mene pita, ja bi nam svima dala medalju. A zatim male zahvalnice drugima. Pošaljite poruku nekome i recite hvala ti što si dio mog života. Vjerovatno imate nekoga, svaki ima nekoga. Male riječi zahvale ne donose radost samo vama, već i osobi kojoj su upućene. One stvaraju tu nekakvu toplinu i kod drugih ljudi i taj nekakav osjećaj radosti. Hajde da napravimo kratku vođenu vježbu zahvalnosti. Ako ste u mogućnosti, zatvorite oči i udobno se smjestite, stavite noge, nemojte stavljati nogu priko noge, stavite noge na pod da stoje ravno. Udahnite duboko kroz nos, izdahnite kroz usta. I ponovite ovo još 2 puta. Dakle, uzdah kroz nos, izdah kroz usta. Pratite svoje disanje, budite svjesni svoga disanja. Sad se prisjetite 3 stvari na kojima ste zahvalne u ovom trenutku. Sad. Možda je to miran kutak tu gdje ste sjele, koji ste odvojile za sebe. Možda je to ljubav koju ste danas dobili od svoje obitelji ili koju dobivate općenito od svoje obitelji, djece, bilo koga. Možda je to zdravlje koje vam je omogućilo da sad budete tu, slušate ovo što ja govorim, sjedite tu gdje jeste i radite ovu vježbu. Sa svakim udahom osjetite zahvalnost. Sa svakim izdahom otpustite stres i brige. Recite sebi, zahvalna sam za ono što imam. Zahvalna sam za ono što jesam. Zahvalna sam za ovaj trenutak mira. Polako, kad budete spremni, otvorite oči. Posvijestite si kako se sad osjećate. Jeste li nekako toplije, osjećate li se toplije, smirenije, prisutnije? Upamtite taj osjećaj. Da se razumijemo, zahvalnost nije nešto što moramo raditi savršeno, znači ne mora ovo biti ono savršeno sve tip top. To je navika koju gradimo korak po korak. Svaki trenutak kad se prisjetimo nečeg dobrog u svom životu, mi jačamo svoju otpornost, smanjujemo stres i gradimo unutarnji mir. Znači započnite s nečim vrlo jednostavnim. Evo ova jutarnja rutina, jutarnje hvala, 3 riječi na večer u dnevnik, 1 trenutak mira u danu kojem ste zahvalni sami sebi. Vrlo jednostavne 3 stvari koje će vam prijeći u rutinu, u naviku i koje će napraviti velike promjene u vašem životu, vjerujte. I donijet će vam velike rezultate. Drage moje, zahvalnost je poput svjetla koje osvjetljava i najtamnije trenutke. Počnite s malim ritualima i vidjet ćete kako se vaša perspektiva mijenja dan za dan, korak po korak. Za kraj želim vas ohrabriti da večeras zapišete 3 stvari na kojima ste zahvalne i podijelite ih sa mnom ako želite. Bila bi vam zahvalna, bilo bi mi drago. Znači podijelite što vam je danas donijelo osmijeh, slobodno mi napišite u komentarima ili porukom, kontakt će biti ispod videa. I ne zaboravite, primijenite, ništa nemate od onoga što ste vi čuli, što sam ja ovo rekla. Primijenite ovo što sam rekla, samo tako ćete dobiti rezultate. Ako vam se svidjela današnja epizoda, kliknite subscribe, pretplatite se, šta već piše, kako biste bili u toku s novim temama
koji će vam pomoći da pronađete balans i snagu iznutra. Lajkajte video, meni će značiti da znam da ste pogledale, da vam je koristilo. Podijelite, možda nekome još koristi. Hvala vam što ste danas bile sa mnom i ne zaboravite, ovo je vaše vrijeme. Ostajte mi dobro i do idućeg slušanja. Ljubim vas sve. Bye bye. Band 5.